Drage moje pratiteljice i puno poštovani pratitelji, evo nas u najnovijem prilogu iz Like, iz koje vas najsrdačnije pozdravljam ma gdje bili. Hvala i ovaj puta svima koji me pratite, komentirate ili lajkate moje priloge. Danas smo, dragi moji, na putu prema ličkom selu Komić. A usput ćemo svratiti u zaseok Ćurčići, gdje živi Boško, o kojem sam već radio prilog. Moram priznati kako uživam vozeći se kroz ovaj prekrasni lički krajolik. Rana jesen svojom paletom boja obojala je Liku. Ovdje skrećem desno sa uske asfaltne ceste na makadamski put koji me vodi prema selu Ćurčići. A tu bi trebao živjeti Boško, sa kojim sam napravio točno pred godinu dana prilog i živio je sam u selu. I evo me, na samom sam ulazu u zaseok Ćurčića. A ovo sa desne strane Boškova je kuća, no čini mi se da Boško nije u njoj. Zapravo u ovom zaseoku ne živi više niko i nemam koga pitati gdje je Boško. Polako izlazim iz zaseoka, pomalo razočaran što nisam našao Boška. No saznaću što se sa Boškom dogodilo. Zaseok Ćurčići uređen je kao da netko u njemu živi. A ovdje skrećem desno prema samom centru Komića. Ljude ne susrećem nigdje, ali stoka je na sve strane.
Ispred mene konačno se pojavilo selo Komić. A ovo je ono što je ostalo od osnovne škole u Komiću, pa pogledajte. Krajolik koji me okružuje prekrasan je. A ovo je nekad davno bio nečiji razred u kojem je netko dobivao petice ili jedinice. A danas taj isti razred samo što se ne uruši. No ja odlazim dalje kroz Komić. I Komić je ličko selo koje više ne živi svojim životom. Tu i tamo iz trnja i šiblja ispred mene izroni i pokoja kuća. I konačno dolazim na sam kraj sela. A ovdje zatičem napušteno i oronulo domaćinstvo.
Polako se vraćam nazad iz ovog polunapuštenog sela koje je u prekrasnom prirodnom okruženju. Znam da bi mnogi od vas htjeli da sa nekim porazgovaram, ali nažalost nemam s kim. Oko mene samo je stoka i priroda. I tako, dragi moji, izlazim iz Komića i odlazim dalje u neko drugo ličko selo. A vas najsrdačnije pozdravljam, ma gdje bili.